Dragi gledatelji, dobaran dan i dobrodošli u još jednu emisiju Bakina kuhača. Danas je sa nama gospođa Jasenka Eršek koja će nam pokazati kako se radi jedna prava blagdanska poslastica, a to su vanilje kiflice. Gospođo, dobaran dan, dobrodošli u našu emisiju. Dobar dan, hvala lijepa. Hoćete nam reći što ide u vanilje kiflice? Za fine božićne vanilje kiflice potrebno nam je brašno, 38 dekagrama brašna, 20 dekagrama margarina. Margarin ili maslo, pretpostavljam? Može, ali ja stavljam margarin. Sobne temperature ili? Sobne temperature. Dobro. Zatim 10 dekagrama mljevenih oraha, 8 dekagrama šećera, 2 vanilin šećera kako bi ukus bio što bolji. Da opravda svoje ime. Naravno. Na. I na kraju dodamo jedno jaje. I to su svi sastojci koji su nam potrebni kako bi nastale vrlo ukusne, fine, božićne vanilje kiflice. Ja ću vam evo malo ovo pomaknuti, da vam tu ne stavlja. Evo, sada ćemo to sve lijepo sjediniti i napraviti ukusno tijesto od kojih ćemo kasnije oblikovati vanilje kiflice. Evo, one se uvijek rade prve za Božić, jer moraju dugo stajati da budu mekše i fine. Tako je, one se rade ranije s obzirom da su suhe, stoje i onda poslije samo stavimo na božićni stol. One su neizostavne, jednostavno moja obitelj obožava. Od najmanjih do najstarijih svi ih vole i ja ih obavezno pripremam, tako da uvijek su prisutne. Koje kolače pripremate za Božić? Uz vanilj kiflice radim i kokosove kiflice, onda je tu mađarica. Nađe se jedna prekrasna i fina rolada, to je makova rolada koju također jako volim. Rolada ili dizana? Ne, makova rolada. Znači rolada? Rolada, da. Biskvit je s makom, krema je pripremljena s makom i poslije gore dolazi čokoladna glazura, a također i radim i dizanu, orehnjaču i makovnjaču. Znači ova klasika naša. Tako je, tako je. Čime se inače bavite? Rekli ste da ste učiteljica, hoće biti vaši učenici sretni kad vide učiteljicu kak mjesi i radi? Vjerujem da će biti sretni učiteljica. Sam radim u područnoj školi u Jablanovcu, imam trenutno 4. razred i jako volim svoje učenike i radno mjesto gdje vas slušaju? Naravno, jako su dobri. Ajde, super. Jako su dobri, baš su dobri. Hoćete ih počastiti s kiflicama? Pa bit će vjerojatno nešto drugo, neće biti kiflice. Evo, ja ću to sada s rukama zamijesiti kako bi tijesto bilo pripremljeno. Ne, nakon što se tijesto pripremi, odmah se mogu pripremati i raditi kiflice. Evo, to će biti vrlo brzo. Tijesto je dosta masno, pa nema potrebe da stoji. Znači, nije u principu prhko tijesto koje treba staviti. Ne, masno je, treba odmah oblikovati kiflice. I ne mora se stavljati na lim za pečenje, ništa, jel' tako? Ništa, samo stavljam na proton bez brašna i... Evo, to će se sada sve skupiti. Vidite kako to lijepo izgleda. Još jedan trenutak i sada ćemo mi oblikovati kiflice. Evo, tijesto je zapravo gotovo. Još malo ćemo na dasku staviti i to će biti to. Vaša. Evo, može. Hvala. Molim. Možemo, evo, sad to sve skloni da nam ne smeta. Može. Evo. To nam više ne treba. Tako da još ste malo doradili ovo tijesto sad na dasku. Tako, mora biti lijepo, ujednačeno, glatko. Mislim da je to gotovo. Jedan malo veći valjak i onda ćemo dio po dio i oblikovati vanilje kiflice. Evo, to bi bilo to. Mislim da će biti sasvim u redu. Evo. Evo, ja ću vam maknuti ovo tijesto da naši gledatelji vide kakvi to radite, te vanilje kiflice. Sada ću napraviti jedan valjak koji ću pokušati razdijeliti na jednake dijelove. Nije to problem, samo iziskuje malo više pažnje.
A zašto radite baš na dasici? Tako mi je ljepše i jednostavnije. Nego na stolnjaku? Na stolnjaku. Ne trebam brašniti. Sve mi je nekako čišće, ljepše, urednije. Evo, to bi bilo. To bi bilo to. I tako, evo. Sada ćemo razrezati. Pokušat ću na jednake dijelove kako bi sve kiflice bile iste veličine. A dobro, smiju biti malo veće, malo manje. A dobro, naravno, sve su one ukusne. Protvan nam treba. Možemo protvan. Evo protvan u koji će se slagati. Ja ću vam pomoći kad vidim kak vi radite prvu, da vam ne zeznem. Evo, napravim kuglicu. Opet mali valjčić. I oblikujem kiflicu. I to je to. Da su vam lijepi krajevi jednako debeli. Evo tako. Znači, na dlan, kuglica, opet mali valjčić. I oblikujemo kiflicu. I to je to. I da je isto debela. Evo tako. Koliko kiflica otprilike dođe od ovog recepta? Ne znam brojčano, ali ovakva tri protvana svakako izađu. Evo, to je nekako moja mjera. Sad ćemo znati brojčano, budemo izbrojali. To je mjera. Ide i zadnja. A, sad ova moja ne stane. Nećemo tu na ovaj pregib, jel da ne? Nećemo, ne. Dobro, ne. Samo na ovaj ravni dio. Drugi protvan. Može. Na koliko se peku? Ja ih obično pečem na 150 stupnjeva i približno 15 minuta. Naravno, ovisi o pečnici. Da, ventilator ili bez? Sa ventilatorom. Svaka domaćica prema svojoj pečnici odredi temperaturu kako bilo bi najbolje. Zapravo, one se suše, one ne smiju porumeniti, trebaju ostati ovakve bijele, lijepe. Može. Onda ćemo staviti peć pa se vratimo sa pečenim kiflicama da pokažemo našim gledateljima kako to izgleda. Može, dogovoreno. U pečnicu, eto. Hvala. Evo, naše kiflice su pečene. Jesu, evo. Stvarno su bijele, ono. Ko što su ušle unutra, skoro takve su izašle van. Ali su vrlo ukusne. Jesu, vjerujem vam. I valjate ih u šećer tople ili hladne? Rasladim ih. Znači, moraju se rasladiti, onda ih valjamo u vanilj šećer i to daje posebni okus. Eto, tako stavim u zdjelu. Stavite malo vanilj šećera i u ovaj. I jedan vanilj šećer, isto u šećer u prahu. Evo, ja ću vam pomoći sad ovo barem. Može. Evo tako ćemo ih lijepo uvaljati. One pokupe. Polako da se ne strgaju sad, bilo bi šteta. Neće se strgati sigurno. I još. Evo još malo i mi smo završili s vanilj kiflicama. Prekrasnim božićnim suhim keksama, možemo tako na kraju reći. I zadnje dvije, op, op. Odlično. Eto kako to brzo ide kad su vrijedne ruke. I malo prakse. Pa mislim da i vi imate puno iskustva. S kiflicama imam, da. To moram priznati da imam. Još je ostala jedna. Iako mi je to bilo najomraženije uvijek zaraditi te kiflice, jer treba vremena da se to sve nafrče. Ali mislim da smo svi zapravo počeli s vanilj kiflicama. To je nekako ono izazov uvijek dok sam bila mlada. Znači, vanilj kiflice pa idemo oblikovati da budu sve lijepije. Ali ja sam uvijek se žurila pa su mi uvijek bile debele. Na početku, sad više nisu. Na kraju je bitan okus. Je, istina. Eto, dragi gledatelji, gotove su nam vanilj kiflice. Uvrstite ih u svoje kolače koje ćete pripremiti svojoj obitelji za Božić i gledajte nas i sljedeće nedjelje.